Bogatim i raznovrsnim programom Matuljska škola proslavila je značajne obljetnice. 170 godina škole Rukavac, 110 godina škole Jušići i 110 godina škole Matulji. Veliki je period i večeras nam je izuzetna čast da možemo obilježiti ovako veliku obljetnicu i u stvari povijest školstva općine Matulji. Bila je to prilika za pogled u prošlost. O početcima školstva na matuljskom području može se reći doista mnogo. No ponajviše valja spomenuti da je naša najstarija škola upravo područna škola Rukavac. Nadograđivani smo od 1930. godine u 4 navrata. Imali smo nekada i do 1500 učenika, pa je pao broj na 400-tinjak. Sada smo došli na brojku oko 600 učenika. Ponosni smo na sva postignuća u našoj školi, postignuća naših učenika. Veliku ulogu u tome svakako imaju učitelji. Da se ponovo rodim, svaki put bi birala isto zanimanje. Mislim da je ovo nešto što bi svakom mladom čovjeku preporučila, jer je neizmjerno bogatstvo i iskustvo koje vam pružaju sva djeca koja prođu kroz vaš život. Oplemene vas na tisuće načina da niste ni svjesni koliko bogati iziđete. Šta ti nekako najdraže kod škole? To zajedništvo, to društvo, profesori, njihova dobrota, to što bi uvijek svako bio tu jedni za druge, način rada, sve. Ne kaže se uzalud kako je najljepše đačko doba. Ja jednostavno volim svaki predmet i profesori tako se užive, tako jednostavno ta povezanost, to sve, to je jednostavno neopisivo lijepo. No ništa ne bi bilo bez talentiranih učenika koji su svojom izvedbom očarali prisutne. Pripremili smo koreografiju Lose Control za našu najdražu školu dr. Andrija Mohorović iz Matulji. Koliko su dugo bile neke pripreme? Pripreme su trajale oko mjesec i pol dana. Svaki dan nakon škole ili zadnji satove nas je profesorica uzimala i sa njom smo vježbali u holu škole. Neki put smo se morali biti ozbiljne da bi koreografija ispala što bolje, ali nam je bilo jako zanimljivo. Biš opet ponovila tako plese. A tko pjeva Zlo ne misli, dokazao je školski zbor. Prigodna svečanost obilježila se zajedničkom pjesmom bivših učenika.